U Goraždu je održana zajednička sjednica federalne i vlade Bosansko-Podrinskog kantona Goražde na kojoj se je govorilo o financijskoj podršci ovom dijelu naše zemlje. I dok s jedne strane iz federalne vlade poručuju kako će podrška svim kantonima u federaciji biti uokvirena u realne financijske mogućnosti, u ovom kantonu smatraju kako je predviđeni iznos od 16 miliona maraka nedovoljan. Premijeri i ministri dvije vlade više od 4 sata razgovarali su o tome kako i u kojem iznosu financijski pomoći Bosansko-Podrinski kanton. Ako je suditi po izjavi kantonalnog premijera, razgovori nisu rezultirali konkretnim dogovorom. Načeli smo sve probleme, pa došli smo do nekih zaključaka, ne mogu reći da smo išta riješili. Sporan je tražen iznos od 16 miliona maraka kao potpora budžetu Bosansko-Podrinskog kantona. Federalna vlada je rebalansom budžeta upravo toliko predvidjela, ali kao pomoć za sva tri kantona koji imaju status nedovoljno razvijeni.